Dragi ljudi, imam jednu situaciju što mi se danas desilo, što vam moram ispričati jer jednostavno to mora izaći iz mene. Znači, kćerka je pozvana na rođendan, on je od jedne prijateljice u školi i sada ta prijateljica non stop traži greške u njoj. I znači ona gleda šta ona piše, šta radi, uvijek je kritizira. I kaže meni kćer, kaže mama, pozvala me na rođendan, ali ja ne želim ići tamo. Ja rekao, zašto ne želiš ići tamo? Kaže, mama, prijateljica koja me non stop kritizira, koja non stop traži u meni greške, koja non stop gleda šta ja radim, nije prava prijateljica. Jer imam osjećaj da ona samo u meni grešku traži da bi se ona osjećala bolje. Dragi moji, taj osjećaj koji sam ja osjetila u tom trenutku, znači ona je shvatila. Znači u životu sve što radiš da se ti osjećaš dobro. I ako ta prijateljica tebi daje onaj osjećaj da nisi dovoljno dobar, pa to nije prijateljica za tebe i za tvoj život. Dragi ljudi, ja učim od svojeg djeteta, ja učim da šta je u životu ono za što se živi. Znači ne morate više gledati na to da je to dijete, ali dijete je shvatilo o čemu se radi u ovome životu. I nadam se da ćete i vi shvatiti. Uživajte u ovome danu i nadam se da ćete imati ovako predivan dan kao što ga ja imam.